Za početak će vam se obratiti predsjednik Hrvatske mladeži Čiste stranke prava, gospodin Frano Čirko. Draga braći i sestre, dragi prijatelji, sve vas skupa pozdravljam te vam se od srca zahvaljujem što ste došli na ovaj naš prosvjed protiv gej parade te odlučili skupa s nama stati u obranu svih općinskih vrijednosti i načela. Okupili smo se danas ovdje jer smatramo da promoviranje jednog nemoralnog i perverznog načina života kako se promovira na gej paradi, zatim vrijeđanje i smijavanje svih moralnih načela i zakona, obitelji, braka, tradicije, dostojanstva i vjere, te sve to pod krinkom građanskih prava, slobode i tolerancije pod navodnicima je nedopustivo u hrvatskom društvu. Da je situacija ozbiljna i da ju se ne smije prepustiti slučaju nam dokazuje povijest, ali i sadašnjost. Povijest nam je pokazala da kada društvo dosegne određenu razinu nemoralnosti, to društvo se potpuno raspada i to sa drastičnim posljedicama. Bilo da se radi o podijeljenom imperializmu, antisemitizmu, komunizmu ili bilo kojem drugom izmu, jednostavno je nemoguće održavati društvo na etici koja mijenja prirodni redoslijed stvari. Mnoga babilonska carstva su padala u povijesti zbog svoje nemoralnosti. U ovom slučaju, vi ne možete ukloniti zaštitu sa prirodnog braka i porodice i očekivati da ćete imati jedinstvenu infrastrukturu. Uništavanje osnovnih etičkih i moralnih načela ima dalekosežne implikacije koje se održavaju na sve grane cjelokupnog društva i države, uključujući gospodarstvo, sudstvo te cjelokupnu državnu upravu. Gej parada je upravo kruna tog nemorala koja negira i smijava sva moralna načela, zakone, obitelj, brak, tradiciju, dostojanstvo i vjeru cjelokupnog društva. Nažalost, i sadašnjost nije nešto bolja od prošlosti. Ako pogledamo mjesta na zemlji gdje su gej parade najviše prihvaćene, tipa Amsterdam, Nizozemska, San Francisco, New York, lako ćemo uočiti da se radi o izuzetno nemoralnim i problematičnim sredinama. To vam dokazuje veliki broj bračnih rastava, samoubojstava i maloljetničkih trudnoća, povećana prisutnost nasilja, droge te ostalih društvenih katastrofa. Danas se u ovoj agresivnoj kampanji promoviranja nemorala jako naglašava da je prihvaćenost gej parade odraz društvenog napretka pod navodnicima. Na temelju iznesenih činjenica jasno se vidi da se ne radi ni o kakvom društvenom napretku, već o nemoralnosti društva. Veliko prihvaćenje gej parada je odraz nemoralnosti društva, a ne njegovog napretka. Još jedan put pozivamo sve nadležne institucije da preispitaju legalnost održavanja ove gej parade. Naime, stvari i djela koje se mogu vidjeti na gej paradi ne samo da se kose s mnogim općeljudskim načelima i zakonima, već krše Ustav i brojne zakone Republike Hrvatske. Izdvojit ću samo neke od njih. Ustav Republike Hrvatske i zakonu o javnom okupljanju stoji da se slobode prava mogu ograničiti u svrhu obrane javnog morala i zdravlja. U zakonu o prekršajima protiv javnog reda i mira stoji da je kazneno djelo svako stvaranje nemira, neraspoloženja, uznemirenosti, vrijeđanja javnog morala, državnih organa ili organizacija. Dopuštanjem održavanja ove gej parade se automatski šalje poruka da je ista moralna. No ja vas sve skupa pitam, ako su gole stražnice na službenim pozivnim plakatima gej parade, golotine perverzije na ulicama, zatim prostačke brošure, na primjer stražnja strana od udruge Iskorak, vrijeđanje i negiranje zakona modernog braka i obitelji, ako to moral sve, što je onda nemoral? Postoji li razlika između morala i nemorala? Da li je javni moral u zakonima i ustavu nešto znači, ili je to samo jedna obična nedefinirana parola i ukras? Nije li zvanični policajac s dildom u ruci kojeg su organizatori parade stavili na svoj službeni pozivni plakat ujedno jedno drsko i besramno vrijeđanje policije, a s time i države? Istodobno se nas, kao organizatore prosvjeda u više navrata proglašavalo fašistima, spodobama, ekstremističkim fundamentalistima itd. Nije li to jedno grubo vrijeđanje Hrvatske čiste stranke prava kao političke organizacije? Inače, nazivati nekoga fašistom u današnje vrijeme je krajnje primitivno, neozbiljno i infantilno. Kao da posvemašna odvratnost koju osjeća svaki normalan čovjek kada vidi scene s gej parade ima veze sa ikakvim fašizmom. Također,
Nije li promocija takvog načina života koji pogoduje širenju AIDS-a i ostalih bolesti upravo ugrožavanje zdravlja građana? AIDS je prema službenim statistikama do sada ubio preko 30 miliona ljudi, a zaraženih je preko 35 miliona. Podržavanje ovakvog načina života je upravo podržavanje genocida s kojim se prema broju žrtava ne može mjeriti čak ni Hitlerov nacizam koji je povezao. Bravo! Kada sam se već dotakao nadležnih institucija, moram napraviti jednu digresiju. Nedavno, prije koji mjesec, naša se premijerka, gospođa Jadranka Kosor, digla na zadnje noge i prodrmala cijelu državu zbog hrvatskog promotivnog spota koje se na 3 sekunde pojavljuje polugola stražnica jedne Hrvatice. Tu scenu od 3 sekunde ona je nazvala nemoralnom i seksističkom. Ovim putem pitamo našu premijerku kako je moguće da se zbog 3 sekunde spota drma cijela država, a nakon toga se dopušta i podržava održavanje jedne ovakve opće manifestacije nemorala kao što je gej parada. To je tim ljud, gospođo premijerko. Također pitamo cijelu vladu, a posebno Ministarstvo zdravlja i socijalne skrbi, kako su mogli financirati jednu protačku i veoma neprimjerenu brošuru pod imenom Stražnja strana od udruge Iskorak. U toj brošuri se na jedan najvulgarniji i prostački način objašnjava kako se muškarce može što bolje i kvalitetnije zadovoljiti. Poručujemo našoj vladi, neka se opredijeli, neka napokon naprave nešto dobro za hrvatsko društvo, te neka ukinu ovaj dernek nemorala i perverzije i neka im se priključe, te skupa s njima paradiraju po centru grada. Dosta nam je više vašeg lažnog domoljublja i lažne moralnosti, na temelju kojih obmanjujete narod i dobivate izbore. Dosta nam je vaše ulizivačke politike prema Europskoj uniji, gdje se na ovakav brutalan i nedopustiv način prodaje moral i dostojanstvo hrvatskog naroda. Ono što moramo napomenuti je to da ako se malo bolje pogleda naše priopćenje koje je mladež HČSP-a poslala u javnost povodom ovog prosvjeda, vidjet ćete da mi niti jednom riječju nismo spomenuli riječ homoseksualac. Znači nas uopće ne interesira tko to tamo paradira, kako se zove, otkuda je, čije nacionalnosti i tako dalje. Fokus ovog prosvjeda je isključivo na samom činu gej parade, to jest na onome što se tamo radi i promovira, bez obzira na to tko u tome sudjelovao. Nama neprestano pokušavaju prišiti razne etikete i stigme o pozivima na nasilje, mržnju i nesnošljivost prema homoseksualcima. Ja vam to kao glavni organizator ovog prosvjeda mogu odmah demantirati. Mi nikoga ne mrzimo, te nikome ne želimo nikakvo zlo. Kao što piše na jednom od naših transparenata, mi sve pripadnike parade, otvorena srca, pozivamo na jedno istinsko kršćansko obraćenje. Spremni smo im zaboraviti sve grehe koje su počinili i primiti ih u našu veliku i sretnu kršćansku obitelj. A svima onima kojima obraćenje nije ni na kraju pameti, tim slavljenicima nemorala i perverzije koji će danas paradirati po centru našeg glavnog grada, poručujemo da nam je dosta njihovog ekstremnog i radikalnog nametanja svog načina života. Hrvatska nikada neće prihvatiti vašu kvazi konstataciju da su perverzija i nemoral napredna i moderna strana društva, a moral i dostojanstvo primitivizam i nazadovanje. Nemojte iskušavati strpljenje naroda. Još jednom se od srca zahvaljujem svima vama koji ste podržali ovaj prosvjed te odlučili ne dopustiti da se ovaj naš lijepi grad pretvori u Sodomu i Gomoru. Recimo danas svi zajedno stop sodomizaciji Hrvatske.